Pa, mislim da je tema oko naknada za odvojeni život nešto o čemu se treba i dobro raspravljati. Pri tome trebati će onda redefinirati način i rad državnih dužnosnika, odnosno u ovom slučaju saborskih zastupnika. Nisam siguran da se često ta naknada za odvojeni život tumači onako kako ona izvorno zamišljena i promišljena u Hrvatskom saboru. Kada ju je Sabor donosio. Trebali bi iščitati onako kako piše. Naime, ako se sjećam, kada je ona donesena, vagalo se između troškova koje bi Hrvatski sabor imao kada bi zastupnicima za odlazak na posao plaćao dnevnice. I kad vidite da sabor zasjeda 15 do 17 dana godišnje, mjesečno, nisam siguran da bi sabor imao manji trošak za zastupnike koji dolaze na posao u Hrvatski sabor kada bi mu se 17 puta obračunala dnevnica. Time apsolutno odbijam pokušaj da netko zloupotrebi naknadu za odvojeni život. To treba lučiti od potencijalnog troška koji bi nastao kolegama koji su izvan 50 km područja Republike Hrvatske, izvan tog kruga 50 km, koji bi mu se plaćao kada bi mu se za svaki dan za koji je nazočan na poslu plaćala dnevnica. Dakle, u tom smislu treba i to raspraviti. Ali opet, ono što želim naglasiti, da to ne daje pravo niti jednom zastupniku. Da s obzirom da živi u Zagrebu, uzima naknadu za odvojeni život, kao da živi tamo gdje mu je mjesto rođenja, tamo gdje je možda i bio kandidat u izbornoj jedinici. To treba učiti. To treba maksimalno razlučiti. Inače, ovo upravo, a to je sigurno bio je povod da me pitate, jest problem koji je nastao sa kolegom Grbinom i kolegom Baukom. Neću ulaziti, i nemam potrebe ulaziti, u njihove odluke kako će urediti svoj život, ali uređenje njihovog života, onda možemo dovesti u vezu ovo što ste pitali da li je ili nije moralno koristiti naknadu za odvojeni život. Ali ono što bi ću postaviti pitanje kolegi Bauku, to je da koliko morate biti lišeni vlastite samokritičnosti, koliko morate biti lišeni preispitivanja vlastitog postupanja u trenutku kada je vaše ponašanje i vaše postupanje na granici zakonitosti, ako nije nezakonito, ali ono u svakom slučaju može se postaviti pitanje je li moralno. Pa u tom trenutku oni druge političke protivnike, suparnike na političkoj sceni, koji ničim nisu krivi zato što su se u tu poziciju doveli, nazvati razbojnici. Što bi sad ja trebao ovdje reći da su oni banditi? Neću to reći. To je njegova, to je njihova odluka u koju su sami, naš narod ima za sve pravi odgovor i poslovicu, kod po drugim jamu kopa sam pada u njim. Prema tome, nikad me niste čuli da sam prozivao kolege zbog toga što su postupali kako su postupali. Ali isto tako, ako i ti postupaš na način da ono može biti moguće, da se može postaviti pitanje je li to etično, je to moralno, da mjesec dana prije toga nekoga koji je postupio po zakonu, apsolutno nazivaš najmogućim riječima, to onda vam se itekako vrlo brzo objavlja. Zastupnika koji su iz drugih županija, koji većinu vremena provode u Zagrebu, nemaju obitelj. Da,
To vam je to, to je ta dilema koju sam ja malo prije rekao. Svatko od nas zastupnika, svatko od nas zastupnika zna gdje živi. Meni je čudno da predsjednik najveće oporbene stranke, saborski zastupnik, ne zna gdje živi. Kako može više on biti uopće kredibilan u bilo kakvoj ocjeni onoga što radi vlada, kad prije svega mora sebi postaviti pitanje gdje živi. I kad to pitanje postaviš i kad znaš gdje si, onda u tom smislu tražiš nagradu za odvojeni život ili ju ne tražiš.